Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujicu. Večerašnju emisiju započet ću na malo drukčiji način i gosta ću namjerno predstaviti nakon uvodnog priloga. A prije početka tog priloga pročitat ću imena ljudi, Hrvata, iz Bizovca, iz Bizovačkih Toplica, iz okolice. Oni su 7. studenog 1991. godine u dva navrata bili bombardirani od strane zločinačkih pilota takozvane Jugoslavenske narodne agresorske armije. Već tjednima vas, dragi gledatelji, na raznim televizijama bombardiraju informacijama o nekakvoj petrovačkoj koloni, pobjegulja. Koloni koja uopće nije nastala u Hrvatskoj, nego je bila na teritoriju susjedne Bosne i Hercegovine. Svi govore o tome. Danas opet govore o tome i Milanović i Plenković. A o ljudima koji nisu bili u koloni, koji nisu nigdje bježali, koji su bili u svom mirnom Bizovcu, Bizovačkim Toplicama, i pobijeni su usred bijela dana, 20-ak njih i ranjenih, nitko ne govori. Nitko ne zna ko je vozio te avione itd. itd. Zlođici nisu kažnjeni. Marinić Josip, Jurenec Josip, Vidaković Slavko, Kovačević Darko, Krančević Tomislav, Vuković Reza i ono najgore, iako je jednaki pijetet prema svima i svakoj obitelji, maloljetni Cvetković Dragan, najmlađa žrtva, dečko imao 11 godina. Ubili su ga. Bio na nogometnom igralištu. O njemu u Saboru i na televizijama nitko ne govori. Ali danas je govorio Stipo Mlinarić-Ćipe. Pogledajte. Nakon što sam prošli tjedan u ime Kluba zastupnika Domovinskog pokreta za ovom govornicom iznio prijedlog o oduzimanju hrvatskog državljanstva, čak su se i neke kolege iz sabornice osjetili prozvanima i prepoznali sebe u opisu onih koji bi trebali ostati bez putovnice ili, kako oni kažu, pasoša. Uslijedila je medijska odmazda na moju malenkost i Domovinski pokret, od Beograda do Zagreba. Rukopis je na oba fronta isti. Iste su čak i imena portala koje me prozivaju, ali financijeri nisu. Beogradske novosti, koje su kao ugroženo prepoznale Milorada Pupovca, financiraju Vučić i Ana Brnabić. A zagrebačke novosti, koje su citirale Milorada Pupovca, financiraju Plenković i Nina Obuljen. To su oba dva ova. Bilo bi me sram da me nisu objavili. Stvarno bi se stidio ovo. Zakonski prijedlog o oduzimanju hrvatskog državljanstva svima onima koji ugrožavaju naše nacionalne sigurnost i podrijevaju temelje ustavno-pravnog poretka Republike Hrvatske već je u izradi pravnog tima Domovinskog pokreta. Mi uopće ne gajimo iluziju da ovakav zakon može donijeti bez promjene Ustava, ali Ustav nije sveto pismo, može se promijeniti ako ima političke volje i pameti. I baš zato, nakon što sam prošli tjedan već ukazao na primjer austrijskih socijaldemokrata u koje bi se mogli ugledati kolege s moje lijeve strane, sada slijedi poruka HDZ-ovim zastupnicima. Umjesto da podržite jednu zdravu inicijativu i zakonski prijedlog koji bi trebao biti i vama u interesu, s obzirom na svetinje na koje se prigodničarski volite pozivati, vi dalje tolerirate i financijski podupirete neprijateljski tisak i tribine na kojima se u središtu hrvatskog glavnog grada, po nalogu Beograda, praktički sudi četvorici hrvatskih pilota. A što su dosadašnje vlade HDZ-a i SDP-a, uključujući i aktuelnu Plenkovićevu vladu, učinile da se pred lice pravde izvede pilot agresorske JNA koji je 7. studenog 1991. godine usred bijela dana u centru Bizovca, gdje nije bilo nikakvih vojnih ciljeva, bacio bombu i ubio 11-godišnjeg dječaka Dragana Cvetkovića. Gađajući skupinu hrvatskih civila na trgu na kojem nije bilo borbenih vozila, ni tenkova, ni transportera, usmrćeno je još 6 ljudi, uključujući i 3 hrvatska policajca, a 20 civila je teško ranjeno. Mislim da nije potrebno posebno isticati tužnu istinu
da se Draganova majka Ružica i brat Dalibor nikad nisu dočekali pravdu, što je samo mali djelić velike sramote hrvatskog pravosuđa. Gospodo iz HDZ-a, nas hrvatske branitelje već bole leđa od polaganja vijenaca i paljenja svijeća kod spomenika naših suboraca, čije ubojice nikad nisu procesuirane ni adekvatno kažnjene. Već smo se pogrbili od vaših rituala pred kamerama, a obitelji stradalih već su se oglušile od vaših lažnih obećanja, koje iz godine u godinu na raznim stratištima od Vukovara do Dubrovnika ponavljate poput papagaja. Prestanite s demagogijom i prestanite obmanjivati ovaj napaćeni narod. Za početak podržite našu zakonsku inicijativu o oduzimanju hrvatskog državljanstva našim neprijateljima. Pitajte Vučića, ako vam Bruxelles to ne brani, gdje su naši nestali. Inzistirajte na ratnoj odšteti za porušene hrvatske gradove i sela, za logoraše srbijanskih koncentracijskih logora, za 402 ubijene djece u Domovinskom ratu, uključujući i malog Dragana Cvetkovića, ali i djecu pobijenu u raketiranju Slavonskog Broda, za koje Pupovčev glasnogovornik kaže da su ih usmrtili hrvatski zrakoplovi. Ja još samo očekujem od Šljivančanina i Stanimirovića da dođu i da kažu da smo mi poubijali hrvatske ranjenike na Ovčari. Samo još to očekujem i da sam ja bio u streljačkom vodu. Hvala lijepo. Draga gledateljice, poštovani gledatelji, čast mi u studiju Bujice pozdraviti brata ubijenog 11-godišnjeg dječaka Dragana, hrvatskog dragovoljca i ratnog vojnog invalida Dalibora Cvetkovića. Gospodine Cvetkoviću, dobro večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer vama i vašim gledateljima, posebno mojoj obitelji i svim mještanima u čije ću ime ovdje govoriti. Mi ćemo također evo ovim putem posebno pozdraviti gledatelje koji nas prate u vašem kraju preko partnerske slavonske televizije, a isto tako ćemo pozdraviti pored majke Ruže i vašeg oca Dragutina Cvetkovića. Gospodine Dalibor, ja bih volio da smo u nekim možda veselijim okolnostima, ako je uopće to moguće, se našli u ovom studiju, ali samo da ljudi vide o kakvom je čovjeku riječ. Vi ste iz Bizovca, sa istoka Hrvatske, putovali u Split, vratili se u Bizovac i onda smo se čuli nakon jedne moje objave na društvenim mrežama i vi ste ponovo išli u Zagreb, došli u Bujicu. Odakle ta energija i kako vam je bilo kao Slavoncu, kao hrvatskom ratnom veteranu u Splitu i šta ste tamo radili? Mi smo išli podržati našu reprezentaciju, bez obzira na onaj slabi rezultat u Osijeku, jer smatramo da je hrvatska reprezentacija jedna od rijetkih institucija u Hrvatskoj koja diše hrvatski, koja nam pokazuje za primjer kako se može sinergijom domovinske i iseljene Hrvatske biti drugi na svijetu. Nijedna naša institucija u Hrvatskoj nije druga u svijetu ni po čemu. Znači, bili bi nam odličan primjer i to valja podržati. A usto, na polju. Tako je, usto, znači, ekipa starija kao ja, brat moj, bratić, vodimo sina, imam i unuke, učimo ih hrvatstvu i domoljublju. E sad, krenimo redom, nažalost. Tog 7. studenog Bizovac je više puta zajedno sa okolicom napadan od strane Jugoslavenske narodne armije. Možete li nam reći što se dogodilo? Znači, ukratko, ja sam kao pripadnik ZNG, odnosno 106. brigade Hrvatske vojske, taj dan bio na dopustu. I majku i malodobnog brata sam vodio u kupovinu, jer onda nije bilo mogućnosti nabavlja kao sad što imamo. I mi smo bili u tom centru, centar ima i robnu kuću, škola, crkva, benzinska, to vam je jedno malo slavonsko mjesto, pitamo, sve je na jednom mjestu. Znači, prvo raketiranje je bilo Toplica oko 13 sati popodne, svi smo bili u skloništima, proglašena je prestanak zračne opasnosti, ljudi su u 3.15 popodne išli sa posla, znači to je maksimalna gužva onda. Neko je to vjerojatno ciljano sa lošom namjerom među civile. Pucao netko. Mi ne znamo još uvijek ko je to. U pitanju su dva pilota, dva aviona. Kao što sam
razgovaram često sa prijateljima. Nije teško otkriti, to nije u pitanju neki pijani četnik domaći ili iz Srbije. To su ljudi, znamo i sami, dotakao sam malo jednu nalaz koje sam pobjegao. To su barem ljudi, kapetan prve klase, major, znate, to su ljudi sa fakultetima. Imenom i prezimenom, vjerojatno. Prvi napad dogodio se u 13 sati i 12 minuta. Zapravo zrakoplovi Jugoslavenske armije doletjeli su iz pravca Đakova. Tako stoji u policijskom izvješću koje ja imam ispred sebe. Prvo su gađali jedan hotel. Da, pa po tome smo mi poznati. Mi smo jedno malo slavonsko mjesto, ali smo poznati po tim bizovačkim toplicama. Hvalimo se da smo jedan od najboljih termalnih izvora u Europi. Jel? Tu su ljudi odmarali, tu se ljude liječe. To uopće nije bio vojni cilj. Ne znam zašto je to tako. Eto. I tamo je poginuo Marinić Josip. Da. On je bio pripadnik Zbora narodne garde. Koji se tamo liječe, da. Ranjeno je još četvero ljudi, uključujući i vozača mirovne misije Europske zajednice. On je smrtno stradao, znači poginuo. On je smrtno stradao. Tako je, da, da. Dragi gledatelji, sad ćemo vidjeti taj isječak iz tog vremena. Pronašli smo snimke. Vidjet ćemo, pored ostalog, kako nevjernici sa petokrakama na trupu zrakoplova su pogodili katoličku crkvu, a onda ćemo vidjeti što je ostalo od policijskog vozila i kako je zapravo izgledao pogođeno vozilo mirovne misije. Imamo mi, zahvaljujemo gradonačelniku, dobili smo zapravo mnogo materijala, ali nažalost nemamo vremena sve danas puštati. Puštat ćemo emisiji Branitelji danas i nekima drugima. I ono što je zločinačko u naumu, osim što nije bilo tih vojnih ciljeva, policajci su došli iz prometne policije napraviti očevid. I onda je došla druga skupina borbenih zrakoplova i tu se dogodilo da su pobili policajca, ali nažalost je stradao i vaš brat. U pitanju su naredna dva zrakoplova koji su ispucali 12 raketa. I to je, znači, ja sam kao svjedok, ja sam tada i ranjen. To vam je mrak u pola bijela dana. To vam je... Koliko je to bilo sati? 3:15. 15:15, jel? Uh-huh. Znači, ja vam mogu reći osobno iskustvo. To vam je mrak u pola bijela dana. Znači, pokojni brat je stajao sa mnom. Ja sam razgovarao sa tim dečkima iz policije koje poznam iz ZNG-a, jel? Tako, razgovarali smo o ratnim temama, ne? Mene je to bacilo 15-20 metara, ta detonacija. Ja sam teško onda ranjen. Prva vam je situacija, jeste živi, pa onda čujete moju majku koja je bila s nama, koja je, hvala Bogu, ne ozlijeđena, kako plače, kako nariče. Onda tražimo najmlađeg brata koji je bio spaljen, direktno pogođen, spaljen, prepolovljen. Znači, užasna jedna scena. Vidite da postajem emotivan i sad kad se toga sjetim, nakon 30 godina. Ovo je vaš brat, evo sad će režija pokazati vašeg bratu, Dragana Cvetkovića. On je rođen 1980. Da. Godine. Da. To je Dragan. Bio je vezan uz vas, vi ste trojica braće bili. Tako da, on je najmlađi, ja sam najstariji, imamo još jednog brata Mirka, koji je 74. godište, koji je, na žalost mojih roditelja, pogotovo majke, znate kakve su majke, stigao još do Luje i on stradati u ratu. Tako da i ja i on smo platili tijelom, a brat, na žalost, životom. To je to mjesto pogibije. Evo, ja ću reći da je, pored ostaloga,
i Hrvatski tjednik prvi otvorio ovu priču. Mi smo je objavili zahvaljujući pomoći Tanje Belobrajdić, koju sada i pozdravljamo, isto kao i ekipu iz Hrvatskog tjednika. Njima je očito stalo do istine o Domovinskom ratu. Gospodine Cvetković, vidim ovdje u policijskom izvještaju, u prvom napadu, krmača od 500 kila, dvije od 250 kila. Raketiranje je bilo ono što su zapravo usmjerili prema ovom djetetu. Šta je vaš brat nekome zgriješio? Kako ste vi to doživjeli ljudski? To je teško. Mi se teško i dan danas suočavamo s tom situacijom. Evo, kažem, nakon 30 godina kad razgovaramo, postanete emotivni. Jednostavno, nije jasno. Nije jasno. Pogotovo naše mjesto Bizovac do tada, to je 11. mjesec, par dana nakon toga je pao Vukovar. Borbe su bile najžešće u to doba. Ali mjesto nije u pravom smislu dotaklo rat. Mi smo 20 km od Osijeka. Nismo u tom smislu, dečki su bili, borili se, ali mjesto samo je mještani, kojih je bilo dosta, ni ljudi nisu svi odlazili, nije vidjelo rat u tom smislu. Tamo nije bilo vojske, meni to je nejasno. Vi ste bili u trećem mjesecu mobilizirani od strane JNA, protivili ste se odlasku u Jugoslavensku armiju. I onda ste u četvrtom došli, evo sad smo mi pronašli jednu sliku, ali iza su hrvatske zastave, a jedan čovjek na njoj nema kapu. E, to vam je moj gost sa svojim bratom u naručju, zagrljeni. Sad ćemo vidjeti tu sliku iz četvrtog mjeseca 1991. godine. Zašto ste išli u JNA? Evo, ovo je ta slika. Slušajte, dakle, da vidimo. Ovaj dole mali, to je moj brat, Dragan Popović. A ja ovaj u sredini sa klasičnim iz onog doba V, to sam ja. Ali zašto nemate kapu na glavi? To je namjerno, jer je bila zvijezda na njoj. Niste htjeli nositi zvijezdu? Ne, a potjerali, mobilizirali se? Namjerno smo našli, to je bio neki svatovski korona, našli smo namjerno naše zastave da se slikam u uniformi JNA, ali pored hrvatske zastave. To je nije slučajno slikano. Nije slučajno tako. To je slikao moj brat. Vi ste bili, dakle, vrlo kratko, JNA, bili ste na Lošinju. 4 mjeseca, da. Jeste tamo možda upoznali strica od Grbina, onog što je... Nisam, ja sam bio onda jako mlad, 19 godina, ali onda sam bio dosta hrvatski osvješten. Ja sam inače srednju školu završio ovdje u Zagrebu. Znao sam i za baraku i znao sam za koncert Prljavo kazalište u 10. mjesecu. Znao sam i za... Ja sam maturirao 12. 5. 13. je bila utakmica na Dinamovom stadionu. Ja sam već onda bio hrvatski osvješten i nisam im bio tamo jasan. Prvo sam im bio sumnjiv zbog prezimena, koje je karakteristično prezime. Ja sam odavlje rodom moji iz Turopolja. Mislili su Cvetković, pa ima čvrste hrvatske stavove kao Balavac. Imao sam tamo probleme, ja sam jednostavno morao pobjeći zbog nekih, da ne odužimo. Jasno sam izražavao da se ne osjećam dobro u vojsci koja napada moj narod. I otišli ste... Pobjegao sam s ražarskog mjesta. Nakon prvog petog, to ljudi koji malo prate, bila je stradao neki vojnik u Splitu. Proglašena je prva borbena gotovost. Kako su to oni govorili, mi smo danonoćno stražarali. Danas ne napadnu MUP-ovci. Ja sam jednu šaljivu kao mladić opasku rekao, pa mislim, u MUP-u je moj i Dajđa i Amidža. Kako, ko će me napasti? Znači, u takvih sam stvari, ja moram pobjeći, jer... Možda ne bi dobro završili. Ne. I kada ste došli u vaš Bizovac, što se dogodilo tamo? Odmah ste išli dalje. Ja sam se prijavio u Valpovo u ZNG. Odmah? Odmah. To je bio 7. mjesec, 1991. Znači, petog sam u noći pobjegao. Trebalo mi je 2 dana. 7. dođem kući. Znači, do Rijeke trajektom, pa do Rijeke, pa Rijeke vlakom u Zagreb, pa iz Zagreba noćnim vlakom našim. Za Slavoniju, onda sam došao kući i prijavio sam se odmah u ZNG. Prijavili ste se tamo i sad ćemo vidjeti fotografije. Na fotografiji ste sa djevojkom, Ana Marijom, to je danas vaša supruga. Sad ćemo vidjeti, to je režija 6. fotografija. Vidjet ćemo vas na fotografiji iz tih dana kada ste bili gardist. Na desno ste sa suprugom, lijevo ste... Pa isto da. Sa... Ovo lijevo i čak i liči na nekog ko bi mogao zaustaviti tu vojnu silu evropsku. A ovo, pogledajte, takvi su borci... Koliko ste kila tu imali? A, 73. Nisam ja imao tad više. Da, da. Eto, takvi su zaustavili tu silu.
E. Ali smo imali srce. I sad, Dalibore, vi ste bili, dakle, u ZNG-u. Najkasnije ranje... onda 106. brigada. Jasno. I baš ste bili, dakle, već u postrojbama našim kad se dogodila tragedija. Da, da. Od 7.7.1991. kako sam pobjegao iz ZNG-a, bio sam u postrojbi, a to je 7.11. Znači, 4 mjeseca sam bio hrvatski vojnik. Poslije sam se liječio jer sam teško ranjen. Skoro sam ostao bez ruke i tako, noga glava, a eto, moj brat nije bio te sreće, iako smo bili razmaka par metara jedan od drugoga. Vi ste imali prilike biti i Minhen bojna, kako sam čuo od vaših prijatelja. Da, ja sam... U Njemačkoj ostat, nije vam uopće trebalo doći. Ljudi koji se sjećaju onog vremena znaju da Osječka bolnica nije bila funkcionalna onda. Znači, mene su na brzinu pokrpali u Našicama, koja je jedna mala lokalna bolnica. Ja sam posredstvo moje rodbine u Njemačkoj, koja je tamo onda živjela, koji su se vratili u Hrvatsku, za razliku od nekih koji sad idu u Njemačku. Tamo se liječio mjesec i nešto dana i tako nezaliječen sam se vratio nazad u Hrvatsku u 12. mjesecu. Idemo sad vidjeti, prije nego nastavimo ovu priču, jednu polemiku o jednoj drugoj koloni. Polemika je između uglednog američkog odvjetnika koji se često u zadnje vrijeme javlja na Twitteru, Luke Mišetića, ujedno i odvjetnika generala Ante Gotovine, i jednog četnika koji se zove Sava Štrbac i koji cvili okolo radi nekakve kolone sa Petrovačke ceste. Istina o Petrovačkoj cesti polako izlazi na vidjelo. Danas je na televiziji bio Savo Štrbac koji je prvi put javno priznao ono što je poznato Hagu. Srpski helikopter je bio na mjestu gdje se dogodio ovaj incident. Štrbac potvrđuje da je srpski helikopter iz Banja Luke bio na mjestu događaja i odmah pripremio izvješće o incidentu. Štrbac tvrdi da je ovaj helikopter snabdjevao kolonu hranom i pićem. Kaže da je helikopter sletio 1 do 2 minute prije incidenta te da su u svom izvješću potvrdili da je riječ o hrvatskom MIG-u. Kaže da su ti piloti helikoptera još živi, po čemu on sve zna. Međutim, dostavlja vam transkript telefonskog razgovora 1,5 sat poslije incidenta na Petrovačkoj cesti između Ratka Mladića i pukovnika s nadimkom Nine. Ima povrijeđenih i poginulih, među njima ima i civila. Ja sam naredio da naše vojne jedinice tamo ne mogu da idu jer tamo ima i jedinica i tenkova u povlačenju. Naredio sam ovima na licu mjesta da se poduzmu mjere i cesta raščisti. Izgleda da je tukao i helikopter naš. Ma i neku gazelu je tukao, izgleda. Gazela je laki jurišni helikopter koji je koristila Mladićeva vojska. Dakle, 1,5 sat nakon ovog incidenta, Ratko Mladić je obaviješten da su na mjestu događaja nalaze tenkovi i jedinice Srpske krajine u povlačenju, da je objekt napada bio i helikopter Gazela, te da se poduzimaju mjere da se cesta raščisti. Danas je Savo Štrbac potvrdio prisutnost helikoptera na mjestu događaja, što potvrđuje ono što je Mladić rekao u ovom snimljenom razgovoru. Ali ono što je Mladiću prijavljeno nije isto što je i ranije danas na TV-u izvijestio Štrbac. Eto, dragi gledatelji, već nekoliko dana, taj prilog je rađen prije nekoliko dana, agresivna kampanja ide iz Beograda, a sada je Luka Mišetić javnosti ponudio određene transkripte, dakle razgovora sa zločincem Ratkom Mladićem, iz kojih ste vidjeli da je tamo bilo i borbenih helikoptera Jugoslavenske narodne armije. Dakle, mnoge su tu mogućnosti otvorene, ali u svakom slučaju jedna je potpuno jasno to da hrvatski piloti nisu djelovali po koloni. Možete li prokomentirati kako ste vi i vaša familija i ljudi u Bizovcu koji su pretrpjeli napade aviona JNA doživjeli ovu sad harangu na 4 hrvatska pilota iz Beograda? Pa osjećaj je sličan, gotovo isti kao kad se svake godine spominje nesretna djevojčica Aleksandra Zec. To je neosporno, dijete je dijete, ali znači, nejasno je kako neko dijete vrijedi više nego neko drugo. Nečija sestra ili brat vrijedi više od nekog. Znači, osjećaj je onako, kako bi rekao, razočaranje, tuga, nemoć. Čemu sve to i zašto? Jeste tražili, vaša obitelj je zahtijevala istinu, pravdu,
U krajnjoj liniji jeste li dobili odštetu? Ne, nikakve novčane odštete nema. Pokušavalo se to, eto, u suradnji sa našim sadašnjim načelnikom općine, pokušava se doći do tih nekih stvari, ali znači, to je ta najviša instanca koja mi možemo. Dalje je vjerojatno na našem državnom odvjetništvu ili nekom ko bi to trebao napraviti. Prošlo je 30 godina. Jesu li vas zvali kada, nakon tih očevida i tako dalje, jeste li posjećivali institucije Hrvatske države? U vezi ovog slučaja ne, niko nikad ništa. Nitko vas iz hrvatskih državnih institucija 30 godina nije zvao? Ne, niko ništa. O tom se ne priča. Vidjet ćemo sada na ekranu, molim režiju, i roditelje, dakle, Ružu i Dragutina Cvetkovića, to su vaši mama i tata, baka i dida od malog Dragana. Kako su oni zapravo se nosili tijekom ova tri desetljeća s time što im se dogodilo? Znate šta, teško je. Oni su kao i osobe različiti. Otac to nastoji stoički podnijet, majka je više emotivan tip. Mi ne razgovaramo često o tome. Vjerojatno je to naš način da se nosimo s tim. Znači, najteže kad je datum bratovog rođenja, kad je godišnjica stradanja, kad su sisvete, kad imamo neka veća okupljanja, a hvala Bogu imamo, imamo i djeca, i ženimo se, udajemo se, ja imam i unuke i tako, onda je uvijek osjećaj da neko nedostaje, znate. To je uvijek teško. Vidjeli smo u saborskom govoru Stipe Mlinarića zapravo jednu ironiju kada je zastupnicima sa svoje desne strane iz HDZ-a rekao da ga već bole leđa od polaganja vijenaca i paljenja svijeći. Naravno, da i Stipe i svi mi imamo pijetet prema svakoj žrtvi, naročito hrvatskim žrtvama, ali kako vi doživljavate te dane kad recimo iz Zagreba dođu visoke delegacije u Bizovac i onda tamo svake godine obećavaju da zločinci moraju biti kažnjeni, već tako 29 godina? Znate, ja vam već dosta dugo ni ne idem na kad je taj dan. Ne idete na komemoraciju? Ne. Zašto? Zato što mi se dalje sam emotivan oko toga. Pomiješaju mi se osjećaj. Znači, pa nije niko naivan toliko glup. Vidite da to ne vodi nikuda. Vidite ko je došao tamo iskreno, a ko je došao politički da odradi danas to. To je tako, jednostavno. Ja sam znao odlaziti prije, mati i otac nikad. Mi imamo u centru i spomen ploču na kojoj se polože vijence i ode se na mjesno groblje. Tamo. Postoji spomenik na dječjem igralištu u Cretu Bizovačkom. Da, to vam je jedna inicijativa koju smo, eto, ja i brat i s pomoć našeg načelnika, s kojim smo, jer mi smo malo mjesto pa smo dobri i privatno, eto, nam je omogućio to igralište na kojem smo i mi odrasli kao dijete, evo i naš brat. I ta vam dječak simbolizira, eto, dijete sa knjigom koje je odraslo učeći igrač, ovo je kao dole lopta. U spomen našem bratu, kojem niko ne diže spomenik, ne da imena ulicama, a i svoje djeci koja su tako poginula. Ne znam da li ste primijetili, recimo, na jednom komentaru mojem oko ovog slučaja. Vidjeli smo komentar iz prosinca prošle godine. Ali ima jedan, znači, njegov školski kolega koji je komentirao taj dan, je Dragan otišao i rekao, dečki, čekajte me, kad se vratim, donijet ću vam bombona. Nikad nije donio bombone. Znači, šalosno. Kad govorimo o ulicama, evo, Zagreb ima Tomaševića, Aleksandra Zec će dobiti ulicu, dobili su i odštetu. Anton Obilo sada ponovo zastupa te obitelji iz te Petrovačke kolone. Je li ikad itko nazvao sa strane bilo koje, SDP-ove, HDZ-ove vlasti, pitao? Nikad niko, ništa. Ništa. Nikakve više instance, to su neki razgovori, eto, što kaže, sa naše lokalne, kad je nekad bilo tamo ured za branitelje i tako, ali sve to, oprostite, bit ćete, strpite se, čekajte, bit će novi zakon, bit će novi jeste zakon. Jeste privatno pokušali saznati, gospodine Cvetkoviću, možda ko su bili ti piloti? Pa nije to tako teško saznati. Ja sam uvjeren da se zna i da u Beogradu znaju tko je letio nad Bizovcem 7. studenog 1991. godine. Na kraju krajeva, pa tamo je, dakle, nastradao i Vittorio De Paolo, koji je imao 24 godine, državljanin Italije, vozač mirovne misije Europske zajednice. Bio je smješten u hotelu Termija, pa mislim,
Andrej Plenković bi barem trebao moći pogledati u oči svojim talijanskim kolegama kad dođe u Brisel i reći: ej, ubili su Vittoria De Paola. Da, da. Ne znam. Na kakav, on je bio i prevoditelj, koliko ja znam, tako tim je sladoledarima, da, pa možda ga je i poznavao. Ne znam što bi vam rekao o tome. Meni, kažem, javlja pomiješani su osjećaj, ogorčenje, tuga, bijes, ljutnja. Znate, onda kao čovjek, mi smo vam Slavonci, mi smo mirni ljudi dok nas ne diraju. Pokušavamo se baviti svojim poslom, svojim životima. Znači, privatno nismo pokušavali. Mi, unatoč svemu, ja to prepoznajem i u sebi samom i u mojim prijateljima, vjerujem u ovu našu državu, iako ona se baš prema nama ne odnosi majčinski. A ono ništa, naše države ništa. Sad ćemo vidjeti, dragi gledatelji, jedan mali nastavak suđenja Željki Markić, gdje sam svjedočio protiv Milorada Pupovca, pa kako je bilo nekih komentara oko snimanja, je li trebala biti puštena snimka ili ne, sad ćete vidjeti trenutak kada je ona, kada je dopušteno snimanje, ali to ima veze i sa ovom emisijom, jer sam u jednom trenutku, govoreći o zabrani snimanja u sudnici, spomenuo 15 minuta masakr na Dvoru, pa ćemo onda imati pitanje za naše goste. Pogledajte. Da, ali reći ću i zašto. Pročitao, jeste vidio rješenje? Ne, samo ja bih molio, ako smijem, gospodin Suče, pristojno. Ja sam sad pročitao rješenje. Dakle, u rješenju piše da se odbija zahtjev za snimanje. Šta znači snimanje? I sad ovako, pročitat ću. Dakle, naime, odredbom članka tog i tog, bla, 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 propisano je da predsjednik suda odlučuje odobrenju za filmsko, sad ne snimamo 15 minuta masakr u Dvoru, televizijsko, znate šta, još i fotografsko snimanje. Da. A kaj sam sad krivo rekao? Nemojte mi sad o drugim stvarima govoriti. Ovo nije vaša suda emisija. A evo nije. Razumijete? Okay. Vi ste tu svjedok i odgovarat ćete na pitanja ona ko će ali biti. Ja sad to govorim, ovo sam ja dobio dopis. U redu. Pa mogu sad ja to. Predsjednik suda odlučuje. Vi ste svjedok, nemate šta snimati. Ali on nije svjedok. Pa nema veze, on je samo publika, kako se kaže. Ali, javnost. A javnost, novinar. Da, novinar. Ali predsjednik suda, vi ste, dakle, ovdje kaže da zbog ograničenog prostora u sudnici, sad ja ne znam, mobitel ograničava naš prostor. Stala bi kam. Stranke mu. A stala bi kam. A ja sam dozvolio da stranke mu. Ok, pa snimaj onda. Ja sam stranke će te dobiti, tako je tako. Evo, složio se, evo, možda ja. Već toliko ste uporni, mislim. Evo, hvala. Ovo filmsko snimanje, pa sam onda okrenuo se prema Pupovcu i rekao, pa nećemo, nismo na sud došli snimati 15 minuta masakr u Dvoru. Niti trebamo novce od Havca za to. No, dobro. Ne smije se tamo pričati o tim stvarima, o Stanimiroviću i tako dalje. Uvijek će se naći neka izlika, ali ono što je zapravo žalosno, je li ikad itko možda pokušao napraviti neki dokumentarac ili nekakav igrani film o onome što se nažalost dogodilo u Bizovcu? Dajte, znate i sami kakva je situacija. Nemamo mi, mi imamo toliko junaka, toliko primjera kojim bi se mogli snimati fantastični blockbusteri. A kamoli, evo, tako u sudbini malih ljudi jednog nevinog djeteta. Niko, ništa, nikada. Gospodine Cvetkoviću, vi ste rekli da ste dida. Da, ponosan. Imate dvije unuke. Je. Sad, kako vi na njih prenosite uspomenu na vašeg pokojnog brata? Kako to izgleda u jednoj velikoj obitelji kakva je vaša? Pa znate, evo, baš je nedavna situacija, starija unuka je već 5 godina, to je već vrlo razumno dijete. Pa kad vidi djedovu ranu, onda pita šta ti je to djeda. Pa onda razmišljate kako bi joj objasnili. Opet razmišljajući, a da ne ispadne da mi mrzimo Srbe, ne mrzimo mi Srbe, mi mrzimo armiju koja nas je napala. Imamo, ja sam imao u postrojbi i Srba koji su bili fantastični borci za nas. Znači, onda vi pokušavate tom djetetu na njihovom nivou objasniti šta nam se dogodilo, koliko je to strašno, a da ne usađujete u mržnju, nego ljubav prema svojem. Znate, to je
I onda ona to pokušava tako na svoj način. Imamo i zanimljive anegdote iz vrtića, onda ona to širi na svoje prijatelje. Kakve anegdote? Pa, znate, ona je, pokušavao sam joj objasniti da, zašto ti je to, deda, zašto su te ranili? Ja kažem da su me ranili. Pa ko? Pa ja kažem Srbi. Čak nisam htio ni reći ni četnici, ni ne znam, da ne bi potrebio neki neprimjeren naziv. Pa zašto? Znači, to vam je legitimno dječje pitanje. Zašto? To je u dječjoj glavi. Tako je razmišljao i moj pokojni brat. Nije mu jasno. Pa ja sam onda poslužio se, moja unuka živi u Osijeku i još uvijek postoji jedan znameniti natpis na jednoj tamo ogradi. Osijek nikada neće biti Ocek. To je jedan od natpisa koji je mene držao u onim najtežim danima. Pa sam je na taj način objasnio. Tako da je onda ona teti u vrtiću i svojim prijateljima objasnila da su Srb, tako je ona rekla, htjeli da Osijek bude Ocek, a to mi nećemo dati. Tako je ona rekla još u množini, ona neće dati. Da. U kakvom sjećanju vam je ostao brat? Pa, znači, ja sam najstariji brat i moj brat je 2 godine samo mlađi srednji, a ovaj je bio naš miljenik, budući je 6-7 godina mlađi. I znate kako je to onda kod muške djete? To bude i podbadanje i svega, ali on je bio naš ljubimac. Znači, to vam je ono mlađi braco. Iako smo ga mi, znate ono kako to, stariji dečki, prodavali smo mu fore, znate da to malo učelići. Jednostavno i dan danas nismo se pomirili s tim da ga nema. Meni se to srećom vrlo brzo, 93. rodio sin. Znači, moj otac je Drago i pokojni je brat bio Drago. Mi smo dali mojem sinu, koji je sad 29 godina, ime Karlo, jer je to isti dan imendan. I on je uskočio u te cipele ni ne znajući. Zamijenio je meni brata, vjerojatno moje majci sina. I tako smo se mi nosili, eto, s tim. Danas je on odrastao čovjek, 29 godina. Da. Kad sve ovo sluša, kad se uzme obzir obiteljski odgoj, posve sigurno velika vezana za baku i dida. Da. Je li on ikad razmišlja odlaziti iz Hrvatske ili želi ostati ovdje? Ne, on je živi i radi ovdje, radi puno, radi nekoliko poslova, radi u medicini, znači na ortopediji Domu zdravlja Osijek, to mu je prva ljubav i struka, a ovako se bavi glazbom, ima svoj bend, sviraju razne prigode, svatove, koncerte. Smijem ih reklamirati, Lege. Absolutno, Lege, izvod. Band. Većina mojih prijatelja i poznanika znaju, znači moj sin u onoj prvoj sezoni Voice-a bio kod Indire i bio je jako daleko od nogurao. Znači, znaju ga, poznatiji od mene. Njegovi prijatelji, mladi ljudi, da. Imaju li oni predrasude? Ili ja sad opet ću istaknuti ono, sve suprotno od izvještavanja Imbeksovaca, nažalost velikih dijelova Prisavlja i nekih drugih medija, to je stereotip branitelja. Jesu li ga kad podbadali ili su oni znali, pa moj tata je ranjen, izgleda pristojno, glazbenik je, nije u mirovini. Nije krezubi, ne pije, ne troši novce u kladionicama. Da. Ili vas vrijeđaju takve usporede? Kako vaš sin reagira, koji je sad već odrastao čovjek, kada možda čuje negdje takve svinjarije? Vjerojatno to njemu nije nikad ni shvaća ozbiljno, jer ima primjer da to nije tako. Znači, ja sam ratni vojni invalid. Ja sam se nakon što sam se oporeo vratio na svoj posao i koji dan danas radim. Ja imam 30 i nešto godina staža. Tako i moj brat koji je 60-postotni invalid. Radimo na Hrvatskim željeznicama. I brat je bio branitelj. I brat je bio branitelj, da. Tako da ono, nismo taj neki stereotipni tip branitelja. Iako je to samo slika. Ja jako malo poznam ljudi da su takvi. Većina nas se svi borimo kako god znamo i umijemo. I nisu to neke koji jesu u mirovinama, to nije zaživio. Taj. Dajte mi recite, jeste kad u politici bili, jel vas zanima politika? Ja sam, to i govorim mojim mlađim kolegama i mojim sada, nije dovoljno što si Hrvat, moraš biti politički Hrvat. To je velika razlika, onda im objašnjavam koja je razlika. Kako im to objasnite, šta kažete? Pa nije dovoljno biti, ja kako kažem, to Hrvatek. Pa nigda nije bilo da nekakve nije bilo, nego moraš djelovat, moraš, evo i kao što ja sad vama objašnjavam, kako se voli svoja zemlja, zašto se voli svoja zemlja,
ko je u pravu, ko laže, ko govori istinu. U tom smislu, politički se nisam jako, kao mladić sam bio član HSP-a, ali ta je priča... A di ćete drugdje biti, pa normalno. Tako je propala, a u novije vrijeme mi se jako dopala i svidjela mi se priča sa Domovinskim pokretom. Ja sam član od početka, iako moram priznati nisam jako politički još aktivan zbog svojih poslova i tako, ali kanim to popraviti. Znači, moram naći, kako kaže naš predsjednik, few good mens, da promijenimo neke stvari na bolje. Da. E sad, kad je već spomenuo Dalibor Domovinski pokret, evo vidite, ja nisam ništa reklamirao. Vidjet ćemo nešto što je dobro napravila i ova emisija. Prije nešto više od mjesec dana u Bujici je gostovao Stipo Mlinarić Ćipe, koji se i danas u Saboru javio za riječ, a ono što je otkrio u emisiji, da je jedan Kosovac povezan sa grupom Labrador bio pušten nakon 15 dana, a bio je uhićen u Zagrebu tada, posredstvom Perkovića, Mustača ekipe. I onda je on govorio da su to valjda bile te zasluge njihove u Domovinskom ratu, nazovi zasluge. On je došao u Vukovar, nakon toga je otišao u Beograd i kada je Vukovar okupiran, hrvatski logoraši su bili, pored ostalog, isljeđivani i od strane tog Kosovca kojeg su hrvatske vlasti pustile. Prije dva dana, zahvaljujući hrvatskim službama i njihovim u zadnje vrijeme vrlo uspješnim aktivnostima, on je uhićen na graničnom prijelazu u Tovarniku. Za razliku od drugih televizija, gledali ste možda vijesti. Mi ćemo reći kako se zove. Jel smo to rekli prije mjesec dana? Prije mjesec dana Stipo Mlinarić je prozvao Vojislava Medića, Kosovca, oficirčinu koji je tukao, mučio i ispitivao hrvatske logoraše u Srijemskoj Mitrovici, u Nišu, u drugim logorima. Eto, prozvali ga, dolijao je i sad je u istražnom zatvoru. A kako ga je Stipe Mlinarić prozvao, vidjet ćete u isječku iz te emisije koja je emitirana 27. travnja ove godine. Oni su pustili grupu Labrador koja je postavila, koja je htjela optužiti Hrvatsku opet za ustaštvo, za sve. Znači, stavili su židovsku ovu sinagogu, su htjeli stavili su eksploziv. Židovsko groblje. Groblje, da, i to. I pala je ta grupa Labrador. Brže bolje je puštena. Ja sam odležao kao običan vojnik 9 mjeseci. Tomo Josić je odležao 9 mjeseci. Masa Vukovara se odležala u logorima 9 mjeseci. Ovi koji su pali tu u Zagrebu, znači krema obavještajna protivničke države, puštena nakon 15 dana. Jedan od tih koji je pušten je nas ispitivao u logoru potpukovnik Kosa Medić. Znači, pustili su ga nakon 15 dana. Koga je pustio? Pa nisam ga ja mogao pustiti iz Stajićeva ili iz Niša ili iz Sremske Mitrovice. Niti bilo ko od nas. Pustili su ga, znači, ovi njegovi ovdje. Brže bolje je napravljena kao razmjena za nešto i pustili su ih tamo. I onda smo mi velike probleme imali jer taj čovjek je dolazio iz MUP-a, iz Savske, krajem sedmog mjeseca dolazio je Vukovar i točno je znao sve. Nisi mu mogao reći ništa, slagat, znao je sve. Znao te po imenu, po nadimku, što si imao od oružja, nisi mu mogao slagat ništa. I onda su ga pustili. Naši su ga pustili nakon 15 dana. Naši u navodnim znacima. I on je došao na svoje radno mjesto, došao je, znači, Kosovac, došao je u logo, došao je ispitivati ratne zarobljenike, tu koje je maltretirao je, svašta je radio. Eto, Vojislav Medić je dolijao. Ako nas gleda sada tamo u istražnom zatvoru u Osijeku, čini mi se, ili Vukovaru, svejedno. Bok Vojislave, bok. Ako gleda tamo slavonsku televiziju. Gospodine Cvetkoviću, vas i Čipu spaja još jedna stvar, nažalost. Obojica ste izgubili brata. Da. I to mlađeg brata. Da. Kako doživljavate ipak situaciju koja je u zadnje vrijeme, barem evo u nedjelju smo imali situaciju onoj Milici Zavetnici takozvanoj i srpskim ekstremistima nije bilo dopušteno da idu na objed kod
popa padobranca u Pakrac. Sada je uhićen Vojislav Medić. Ipak neke se stvari događaju, ali 30, ja, dosta jako prekasno. Skoro i kasno, da. Sa koliko, kakva je to pravda kad je kasna? Ne znam, ne znam kako to može pružiti zadovoljštinu moje majci, na primjer, ne znam. Ali bolje da je nego da nije. Eto, to je moj stav. Jeste s majkom kad spominjali upravo taj nedostatak pravde? Jel ste kad u kući razgovarali o tim stvarima? Da, kažem, izbjegava se ta tema, ali kad dođe, razgovaramo otvoreno. Mislim, kažem, pomješani su osjećaji od razočaranja, tuge do bijesa. Znate? Niste niti sa nekim političarima, recimo, prilikom tih obljetnica, kada ste vi još odlazili tamo, niste razgovarali? Ne. Ne, znate kako je, mi smo obični pristojni ljudi, znači ti bi trebao se nametati, a mi nismo takvi, a niko od njih ne napravi taj prvi korak. Znači, možda nije dobro eto što smo takvi. Kada pričamo o pilotima JNA, koliko je ukupno zrakoplova napadalo, odnosno djelovalo iznad Bizovca? Pa eto, koliko ja znam, a malo sam, eto, silom prilika proučavao to, jer onda nisam znao, ali kasnije. Znači, u tom prvom napadu na Bizovačke toplice je sudjelovalo 5 zrakoplova, za koje kažu da su samo 3 djelovala. Pretpostavljam da su ova dva bili neki Hrvati koji valjda nisu ili su imali kvar. I nakon toga, od kojih stradao moj brat i ja i ostali, su 2. Znači, to je ukupno 7 zrakoplova, 7 pilota je u pitanju. I to su, spomenuli smo, školovani ljudi sa imenom i prezimenom, nisu neki sa šajkačama, ne? Danas kad pratite ove polemike oko toga kada je tko preletio i kad čujete da je tek 92. godine, recimo, pilot Selak preletio, a Hrvatski tjednik je objavio da je gađao na jednoj drugoj poziciji jednu hrvatsku kolonu, da je gađao u krajnjoj liniji i Slovence tijekom napada na Sloveniju. Kako u kontekstu svog slučaja gledate na to? Vidite, ja ću vam sad otvoreno reći svoje mišljenje. Kad sam već ovdje, kad sam već dobio priliku. Zato ste došli. Ja mogu razumjeti čovjeka u toj situaciji. On je bio tamo među njima. Možda je i odgajan kao pionir, kao mladinac, kao komunist, kao vojnik, pilot JNA, sve to. Ali ja sam bio JNA sa 19 godina i ja sam odlučio, ja tu ne želim biti. Ja sam pobjegao, riskirao sam sve. Mene su mogli ubiti. Ja sam dezerter službeno. Znači, s te strane, on je već vjerojatno u ono doba imao godina, ne znam točno koje je gospodin godište, vjerojatno je mogao donijeti zreliju odluku od mene. A imamo i primjera drugih pilota koji su puno ranije otišli. Tako da, ne znam gdje sam bio jasan. Nema opravdanja. Svi smo se mi morali odlučiti do ljeta 91. gdje smo. Najkasnije. A oni koji su se kasnije odlučili, što o njima mislite? A to vam je ja, znači, moja obiteljska povijest, mojih djedova koji su bili na različitim stranama, a kasnije su ljudi normalno funkcionirali, bez obzira ko je bio u partizanima, ko je ustaša. Jer vam je to ono, pa pričaju, koji su prelazili pri kraju rata pa su vidjeli gdobu pobedil, pa budem tu prešao. Meni to tako izgleda. Evo. Neka oprosti, neka se ne ljuti. Ja sam ipak kršćan i ne volim vrijeđati tako, ali meni to tako izgleda. Vidio si da nećete moći protiv onakih mršavaca od 70 kila, koji na toj slici, samo da ste vidjeli kako sam na oružanjima, nikakvo. U to vrijeme, ne znam, možda se vi sjećate bolje, MGV slovenski, znate kakva je to puškica, nikakva. I s time smo mi zaustavili tu, kako su rekli, četvrta sila u Europi. Treća. Da. Eto, srce i odluka. Sad i gotovo. Dalibore, jel vrijedilo, jel se isplatilo kada sve skupa oduzmete i zbrojite? Prošlo je 30 godina. Vi ste podnijeli veliku žrtvu. Jel vaša mama sad ima ovaj neki novi zakon gdje govore o civilnim žrtvama? Pričali smo ranije uz prethodni pijetet prema svakoj žrtvi, vi ste spomenuli Aleksandru Zec, isplatila je država Hrvatska njihove obitelji milijune, dobili su kazališne predstave,
dobit će i ulicu, zahvaljujući Tomaševiću u Zagrebu. Koliko vaša majka će dobiti negdje sad, otprilike ako ne znate točno? Pa evo, ja sam tek nedavno čuo da su je kontaktirali, znači iz ureda za branitelje, tako da bi se u skladu s nekim ovim zakonom mogla dobiti neka cifrica, ako sam dobro, nemojte me krivo, 800 kuna. 800 kuna? Da. Ženi koja je izgubila sina. Znate kako, moje majci je to na granici onog, da li uopće to prihvatiti ili ne, znate, to vam je ono, ja ju često si sama sebi vjerojatno spočitava, kao, nisam ja prodala svoje dijete, znate. Znači, da je bilo kakva naknada o pitanju novčana poput te koje nikad neće dobiti, tu majku ne može utješiti. Ali neki osjećaj za pravdu bi vjerojatno bio. Sad, da li je ovo, meni ovo više djeluje onako nekako podcjenjivački, evo šta da vam kažem. To je moj iskreni osjećaj, a vjerujem da se i ona tako osjeća. Sad. Kad vidite koliko je Hrvata trunulo u zatvorima i bilo osuđeno s jedne strane, a s druge strane, evo, vaše familije nisu niti rekli imena pilota koji su počinili zločin nad vašom obitelji i drugim obiteljima. Kako doživljavate ono što, recimo, je doživio Merčep, što je doživio Mirko Norac, što je doživio Vlado Milanković, Đuro Brodarac, mogli bi, evo, što doživljavaju Mišo Hrastov, dečki 72. bojne. Zapravo, kad gledate taj teritorij Hrvatske, gdje god se branila Hrvatska, Glavaš u Osijeku, svaki grad, svaka prva crta bojišnice ima zapovjednika obrane koji je bio u zatvoru ili ga Srbi žele strpati u zatvor ili u Srbiji ili u Hrvatskoj. A s druge strane, oni koji su vama napravili zlo, ne znate im ni imena. Da. Jednostavno, meni je to neshvatljivo. Imam osjećaj da mi nismo pobjedili, da je neko drugi pobjedio. Da je pobjedila ona strana koja je imala ove zvijezde na glavi, koji su nas oslobodili 45. Meni je tako, to mi je nevjerovatno. Da moja država, za koju sam se srcem borio, ne tražim ništa od nje, niti ja, niti bilo koji moji prijatelji koje znam. U to se išlo hrvatstvom, voljom, željom, ali ovako se prema nama odnositi. To kažem, osjećaji su pomješani od srdžbe, ljutnje, bijesa do razočaranja. Pitali ste malo prije da li je sve vrijedilo. Da, vrijedilo je. Hrvatska je nizašto. Ona je vrijedi. Ja se nadam da će barem moja djeca i unuke živjeti konačno u normalnoj Hrvatskoj. A mi, eto, svi koji se sjećamo te Jugoslavije, valjda moramo otpast prirodnim slijedom. Jednostavno, vjerujem u to, evo, ne znam. Za kraj, što biste poručili ovoj dvojici koji se svađaju? Sad sam vidio čak i na TikToku, ono, jedan je mačka, drugi je pas i onda ide mjau, mjau, vau, vau, od Pantovčaka do Banskih dvora. Kako vi koji ste tu negdje njihovih godina bili u ratu, kako doživljavate njihovo nesudjelovanje, a sad rat je ovako žestoko međusobno? Mislim na Milanovića i Plenkovića, naravno. Kako kažu na Flosku, da nije tragično, bilo bi smiješno, ali je to, meni to uopće nije najmanje smiješno. Ne znam šta bi im... Da im mogu reći u lica, evo, možda pogledaju, iako sumnjam. Citirao bi... Evo, pogledajte, tamo su Plenković. Citirao bi vam, znači, predsjedniče vlade i predsjedniče države. Citirao bi vam jednog našeg glazbenika kojeg mnogi osporavaju. Ljubi svoju zemlju, na njoj ti sagradi dom. To je dovoljno. Mislim da ne treba dalje od toga ići. S time ćemo i završiti. Gospodine Cvetkoviću, hvala vam od srca što ste pristali doći u Bujicu. Hvala vam puno na toj prilici. Evo, izgleda da ste vi moćniji od Orha i od svih, da ste nam dali prigodu da razgovaramo o toga. Ali hvala vam, evo, drago mi da smo malo u vedrom tonu završili, iako je prigoda bila tužna. Da. I veliki pozdrav, evo, i vašoj obitelji i obiteljima svih žrtava iz Bizovačkog kraja. Pozdrav svima, eto, koji me poznaju i obitelji. Nismo zaboravili ni Slavonski Brod, bit će i o tome tema i onome što su radili ti neki, neću sad reći svašta bi rekao, djeci u Slavonskom Brodu. Za kraj jedna važna najava. Hrvatska družba povjesničara dr. Rudolf Horvat poziva sve vas na predstavljanje knjige Stipe Pilića i naše ugledne povjesničarke gospođe Blanke Matković
Jasenovac i posljeratni jasenovački logori, geostrateška točka velikosrpske politike i propagandni pokretač njezina širenja prema zapadu. Tribina će biti u domu specijalne policije na trgu koji se zove Trg navodnih žrtava fašizma 1 u četvrtak u 18 sati, dakle to je sutra, u Zagrebu. Organizatori su Hrvatska družba povjesničara u suradnji s Kanadsko-hrvatskim akademskim društvom, a predstavljači će biti autori doktorica Matković i doktor Pilić. Sutra će tamo biti i kamere Bujice Z1 televizije. Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za večeras. Vjerujem da ćete nakon ovoga svi vi komentirati, zovi češće ovakve ljude, obične, u navodnim znacima male, a velikog srca koji imaju puno toga za reći. Doviđenja.